Posljednje dvije godine protekle su u znaku veslačkih regata od Smerci na Savi, u organizaciji najtrofejnije hrvatskog veslačkog kluba HAVC Mladost, koji je uz sudionike iz mnogih hrvatskih gradova i okolnih zemalja u Zagreb donijelo odličnu atmosferu i sportski duh. Ovogodišnja regata treća po redu, koja je ujedino i druga regata u sklopu Capital Cupa za sezonu 2017-2018, okupila je 23 posade iz Hrvatske, Austrije, Italije i Slovenije u svim kategorijama, od juniora i seniora do veterana. U razmaku po sat vremena, na utrku od Mosta Mladosti do Željezničkog mosta, otjecnule su se tri grupe po 8 čamaca, a boje Zagreba u seniorskom osmercu branila je posada na čelu s braćom Valentom i Martinom Sinkovićem, našim zlatnim olimpijcima u dvojcu na Pariće. A mi smo naravno iskoristili priliku da porazgovaramo sa zlatnim veslačkim dvojcem. Evo kako je bilo sad ponovno, znači na domaćem terenu, više je bilo znači kao nekakav hobi, nije ovo ispalo sad nešto natjecanje. Pa da, ovo, mislim, ovakve regate volim poslije sezone, sad smo tek krenuli veslati pred dva tjedna. Dobar uvod za sljedeći tjedan, imamo Silver Skif u Turinu, dosta teško natjecanje na 11 km u skifu, tako da ovo je dobra priprema. A lijepo je bilo, na kraju dosta teška utrka, kogod smo mi to pristupili u jednu ruku neozbiljno za zancije i sve, ali uvijek od veslom mi 100% to volimo dati uvijek sve od sebe na utrci. Pa je, bila je teška. Svaku utrku koju ideš maksimalno je teška. Nije toliko bila teška što se tiče konkurencije, da li ćemo doći prvi ili ne, ali rekli smo kad već idemo na utrku, idemo dati svoj maksimum i s te strane je bila teška. Kako je bilo nakon onog osvojenog srebra, vam bilo možda malo ipak žao što niste više? Pa mislim, iskreno, realno gledajući, zadovoljni smo i ne možemo biti nezadovoljni s utrkom. Jako je brzo bilo vrijeme, drugo mjesto na svijetu je velika stvar i zadovoljni smo s tim. Naravno, ostaje žal jer smo bili blizu, ne mogu reći da smo potpuno sretni, ali kažem, nismo nezadovoljni, zadovoljni smo i imamo još više za raditi sljedeće godine. Da mi reci, ko su vam sad sljedeći ciljevi, planovi? Pa evo, sad smo imali sastanak za sljedeću sezonu s trenerom, odlučili smo da ćemo ostati u ovoj novoj disciplini. A ništa, idemo se još poboljšavati, idemo se ubrzavati, znamo di su nam još nedostaci i idemo pobijediti ove Talijane da im vratimo za ovu godinu. Naravno, rezultat nije ovoga puta bio u prvom planu. Ono što je bilo u fronti, to je zabava, dobro druženje i naravno uvijek prepričavanje veslačkih dogodovština.